Poštovani gledatelji, dobra večer. Iz večerašnjeg dnevnika izdvajamo. Od posljedica koronavirusa u Mostarskoj bolnici preminula žena iz Čitluka i žena iz Konjica. U protekla 24 sata u Hercegovačko-neretvanskoj županiji 20 novo zaraženih, u Herceg-Bosanskoj 4. U županiji Središnjoj Bosni nema novo oboljelih, ali zato ima požara. Samo u protekla 24 sata zabilježeno čak 14 intervencija. U Ljubuškom proglašeno stanje elementarne nepogode, a gradonačelnik Nevenko Barbarić pita zašto stanovnik Sarajeva vrijedi dva puta više od stanovnika Ljubuškog. Na današnji dan prije 28 godina raketiran Široki Brijeg. Koronavirus odnio je još dva života u Hercegovačko-neretvanskoj županiji. Riječ je o dvije ženske osobe, jedna iz Čitluka rođena 1937. godine i jedna iz Konjica rođena 1942. godine. Također potvrđeno je i 27 novih pozitivnih slučajeva, što znači kako je u ovoj županiji trenutačno 130 zaraženih. Slijed loših vijesti na današnjoj konferenciji kriznog stožera Hercegovačko-neretvanske županije. Dvije osobe su preminule, a u svakodnevni porast broja novozaraženih potvrđeno je kako su na COVID-19 pozitivni načelnik općine Čitluk Marin Radišić te jedna liječnica Sveučilišne kliničke bolnice Mostar, dok je dr. Rapović kao i još jedna liječnica u samoizolaciji. Što se tiče samog pojedinačnog slučaja vezano za kojemu klasteru pripada načelnik Radišić, ja o tome nisam mjerodavan i ne bih mogao govoriti. To je pravo pitanje za epidemiologe koji će izvršiti epidemiološki uvid u svakom slučaju i povezati sve kontakte. Tiče znači samog liječenja naših pacijenata, ove pacijentice su došle. Jedna je bila u našoj klinici, nemojte me baš držati do kraja za riječ, mislim 6 dana i mi smo se doista borili jako i čak je provela i terapiju ovu eksperimentalnu koja je sada nama dostupna. A druga bolesnica je došla, mislim, prije 3 dana. Tako da moram vam reći da se doista radi jako puno, ali nažalost, zbog karaktera bolesti i zbog prethodnih komorbiditeta, liječenje vrlo često je neuspješno. Na respiratoru se trenutačno nalazi 5 pacijenata, a na kisiku 9 iz ukupno 3 županije koje gravitiraju u Sveučilišnoj kliničkoj bolnici Mostar. Iz kriznog stožera uporno se poziva na pridržavanje mjera opreza. A to je primarno nošenje maske, nošenje rukavica, pranje ruku i držanje socijalne udaljenosti. Naravno, to je moguće učiniti u svim okolnostima i zato stvarno preporučam da se toga doista pridržavamo svi. I naša najuspješnija taktika u ovom momentu treba da počiva na činjenici da virus ne može da opstane, ne može da živi izvan disajnih puteva ljudi. I da je uslov njegovog opstanka zapravo da on iz naših dišnih puteva jeli preskoči u disajne organe našega prijatelja, našega saradnika, naše rodbine. U tom slučaju on je pobjedio. On će i dalje prijetiti svima nama. E sad, ima li smisla uopšte pitanje hoćemo li mu dozvoliti to? Na području županije trenutačno je više klastera, a broj oboljelih svakim danom raste i u općini Čapljina. Da se čapljinski klaster sada otvorio i da tu se povećava broj pacijenata. Mi, s obzirom da je došlo sada do velikog broja klastera na više lokacija i da dolazi do prijenosa između samih znači klastera, pomalo postaje teško sve upratiti i to rade upravo vrijedno epidemiolozi na terenu koliko je to moguće izvesti. A kada je riječ o radu u Mostarskoj COVID bolnici, liječnici i cijelo medicinsko osoblje imaju pune ruke posla, a uskoro bi najavili su trebali dobiti pojačanje. Što se tiče liječnika koji su moraju sada ići u samoizolaciju, to je nas također dodatno, da kažem, oslabilo, zato što mi sada imamo učestaliji ritam rada, što nas dovodi u rizik većeg rada, znači sa samim pacijentima, a i
moram priznati da se zamaramo. 24 sata raditi je vrlo teško. Sada radit ćemo na treći dan i pripremaju se trenutno i drugi liječnici u SKB Mostar koji će doći da nam pomognu kako bismo ovo iznijeli. Također u kriznom stožeru kazali su trebale bi se donijeti nove odluke o radu s obzirom da iako su provođene stroge mjere, članovi su bili u kontaktu s načelnikom Čitluka. Za sada nema informacija kako je netko iz stožera zaražen. U Herceg-Bosanskoj županiji potvrđena su 4 nova slučaja, svi s područja grada Livna. U županijama Posavskoj i Zapadno-Hercegovačkoj nema novo zaraženih, a svih 11 uzoraka iz županije Središnje Bosne koji su tijekom jučerašnjeg dana poslani na testiranje također su negativni. Pored redovitih aktivnosti koje provode na sprječavanju širenja zaraze, Stožer civilne zaštite Srednjobosanske županije posljednjih dana bilježi veći broj požara. Veliki požar danas je zahvatio i brdo sjeverno od Mostara između Zjemalja i Rujišta. Vatrogascima posao otežava nepristupačan teren koji je miniran, ali srećom u blizini požara nema kuća. Samo u protekla 24 sata prema izvješću Srednjobosanske županijske uprave za civilnu zaštitu zabilježeno je 5 intervencija zbog požara u Travniku, 4 u Busovači, 3 u Jajcu i 2 u Kiseljaku. Zahvaljujući vatrogasnim postrojbama svi su požari ugašeni. Pa poručujem da se malo aktivnije uključuju i svi od općine do SGD-a, odnosno do kantonalne uprave za šumarstvo Šumarije. Mi ne spominjemo nikako, oni imaju ljude zadužene koji svakodnevno prate stanje na terenu, obilaze da ta suradnja sa operativnim centrom civilne zaštite, odnosno općinama, bude brža da bi se brže izišlo eventualno na intervenciju. Znači, moramo otvoriti četvere oči, da tako kažem, od razine Šumarija, općina do kantonalne razine. Profesionalna vatrogasna postrojba Kiseljak od izbijanja pandemije koronavirusa ima pune ruke posla. Od samih su početaka u općinskom kriznom stožeru i sudjeluju u provođenju preventivnih mjera. Od dezinfekcije javnih površina do pomoći pripreme karantenskog smještaja u gradskoj dvorani. S lijepim vremenom aktivan je i problem s požarima. U prošlim mjesecima smo imali 10 požara, evo za ovo par dana već 7-8. Znači, cvijet je kućama, valjda i od osade i od svega ove čitave situacije pali. Svaki dan imamo najmanje intervenciju, 1 do 2, najmanje. Šta je razlog čišćenje dvorišta, bašta? Pa čišćenje bašta, njiva i pripreme za sjetvu, to je uzrok ovih požara sad momentalno. A mi smo poručili svake godine, evo i sad u ovoj situaciji smo apelovali da malo nas pripaze. Mi radimo svakodnevno, znači nema radnog vremena da se zna. Znači na večer i mi moramo da inspekcija grada, na primjer, počinje početkom policijskog sata. Znači, mi svaku drugu večer, treću, ostavimo do 11, 12, 1 sat po ponoći. Pa evo, iskoristio bi ovu priliku, zamolio bi građane Kiseljaka, ako mogu i kako, da malo se suzdrži od tog paljenja. Ili da dežuraju ono svoje što pograbi i početi da bar dežura. Iz Srednjobosanskog županijskog stožera civilne zaštite danas su ponovno na adrese općinski poslane preporuke za poduzimanje preventivnih mjera zaštite i spašavanja od požara na otvorenom. Na sve građane apelirano da se pridržavaju zakonskih odredbi, ne pale vatru na nedozvoljenim mjestima, da upaljenu vatru ne ostavljaju bez nadzora, jer mala nepažnja može imati velike posljedice. Mi nemamo inspekciju kao kantonalna uprava za civilnu zaštitu. Nismo nadležni u tom smislu. Bi trebali imati inspektora za zaštitu od požara i vatrogastvo. Međutim, u ovom slučaju tu je prije svega inspekcija Ministarstva šumarstva i Ministarstvo unutarnjih poslova. Za osobe koje pale vatru na otvorenom predviđene su novčane kazne i kaznena odgovornost zbog, kako se navodi, dovođenja u opasnost života i imovine. Situacija s pandemijom na globalnoj razini malo je bolja, poručio je direktor Ureda Svjetske zdravstvene organizacije u BiH Viktor Olšavski. Dodaje kako je preporuka da se testira što je više moguće, ali kako se to ne može uraditi samo inicijativno, nego da o tome odlučuju isključivo liječnici. Federalni ministar zdravstva Vjekoslav Mandić poručuje kako federacija ima dovoljan broj testova, te kako ne postoji ni jedan razlog da se ne testiraju svi pacijenti za koje se ukaže potreba.
Postoji nada jer vidimo rezultate i u evropskom regionu konkretno kada govorimo o Italiji i Španiji možemo uočiti trend da se slučajevi, zabilježeni slučajevi, smrtni slučajevi i novo oboljelih smanjuju u proteklih nekoliko dana ili možemo utvrditi da oni nisu isti kada ih poredimo u protekle 2 do 3 sedmice, tako da možemo reći da smo na pravom putu. Ono što želim reći, istaći za Bosnu i Hercegovinu, konkretnije za Federaciju Bosne i Hercegovine, jeste da primjećujemo dobar trend u smislu povećanja kapaciteta za testiranje oboljelih od COVID-19 i to ide u skladu sa širenjem oboljenja. To će doprinijeti sigurno, informacije koje dobijamo od testiranja i sa terena će doprinijeti da donosioci odluka mogu bolje upravljati ovom krizom i da mogu, ono što uvijek govorimo, jeste da ovu krivulju rasta da je isprave, odnosno da je zaravnaju kako ne bi imali naglo ili povećano povećanje oboljelih. Osnovni cilj je izbjeći brzi rast oboljelih koji bi mogao dovesti do velikog broja hospitaliziranih slučajeva koji bi bili u bolnici i koji bi zauzeli sve raspoložive kapacitete, te zbog toga postepen rast oboljevanja je ključ. Testovi se ne štede. Mi pozivamo znači samo da stručne osobe određuju ko će se testirati. Znači, ne možemo dozvoliti, to nijedna država nije dozvolila da samo inicijativno neko dođe na testiranje. Znači, epidemiolozi, doktori obiteljske medicine, svim ljudima sa respiratornim poteškoćama mogu odrediti da se uredno testiraju, tako da tu ne vidim nikakav problem i mi apeliramo da se to što više radi. U protekla 24 sata u Republici Srpskoj od posljedica koronavirusa preminule su 2 osobe. Ministar zdravstva tog entiteta, Alen Šeranić, najavio je novu strategiju u borbi protiv koronavirusa koja podrazumijeva mnogo širi opseg testiranja s obzirom na to da je stiglo oko 20.000 novih testova. To podrazumijeva da ćemo ići u jedan širi screening zdravstvenih radnika bez obzira na to da li su imali simptome ili ne. Provjeravat ćemo njihovo zdravstveno stanje i testirati ih metodom slučajnog uzorka. Radit ćemo sada i direktan nadzor nad njegovateljima u staračkim domovima, znači onima koji ulaze i izlaze u staračke domove, kako bismo spriječili bilo kakvu mogućnost, nadamo se, nastanka epidemije u nekoj od ovih ustanova. Svi domovi zdravlja će imati obavezu da aktiviraju svoje ambulante za akutne respiratorne infekcije i radit ćemo uzorkovanje i analize svim onima koji imaju bilo kakvu vrstu respiratorne infekcije, bez obzira da li se mogu epidemiološki dovesti u vezu sa nekim ko je pozitivan na koronavirus ili ne. I dalje ostavimo pri onoj strategiji da ćemo licima iz domaćinstva kod kojih se utvrdi da je neko od članova porodice pozitivan na koronavirus raditi testiranje kao što smo radili i do sada kako bismo spriječili širenje tih porodičnih žarišta. Zastupnički dom federalnog parlamenta usvojio je odluku o izmjeni pravilnika kako bi se u izvanrednim situacijama omogućilo održavanje online sjednica. Prije današnje sjednice medijima se obratio zastupnik HDZ-a i aktualni predsjednik federacije Marinko Čavara, poručivši kako nijedna mjera neće u potpunosti nadoknaditi ono što će za vrijeme pandemije gospodarski subjekti izgubiti. Vlada ono što može napraviti će poduzimati, ali isto tako moja sugestija svim kriznim stožerima da dobro odvagaju kad donose odluke o bilo čemu, da odvagaju, da osiguraju uz mjere koje propisuje zdravstveni sustav, da se osigura da radi gospodarstveni subjekti, jer neće moći država, ni federacija, ni županije nadomjestiti ono što će gospodarski subjekti izgubiti, jer ne znamo ovo koliko će trajati, nadam se da neće predugo, ali isto tako uz mjere poštivanja, znači zaštite, kao što i danas ova sjednica, mi moramo osigurati da sustav funkcionira, tako moramo osigurati da gospodarstvo funkcionira, a mislim da se treba više pozabaviti pitanjem mjera kako osigurati da što više gospodarskih subjekata radi. Jer bojim se ako ovo potraje duže da ćemo bespovratno izgubiti mnoga radna mjesta, gospodarske subjekte, a to je nenadoknadivo. Moramo voditi računa da samo pored ovih zdravstvenih okolnosti, bolesti ljudi, da imamo i oni egzistencijalni problema kod mnogih naših sugrađana i prema tome mislim da u narednom periodu se moramo tome posebno posvetiti, a opet ponavljam, nijedna mjera vlade ne može da domjesti gospodarsku aktivnost u Federaciji Bosne i Hercegovine.
Koliki će utjecaj pandemija imati na gospodarstvo najbolje pokazuje podatak da se broj zaposlenih u federaciji u manje od mjesec dana smanjio za više od 15.000 ljudi. Ne mogu reći da zaposlenici porezne uprave u ovako skromnim uslovima i dosta reduciranom broju uspijevaju da izvrše one ključne zadatke iz nadležnosti porezne uprave, a te su prije svega nadležnosti odjave i prijave radnika kako bi svi oni koji eventualno u ovom periodu ostaju bez posla biti mogli se prijaviti na Zavod za zapošljavanje. Ja mogu reći da zaposlenici porezne uprave ovih, evo ako uzmemo 13 radnih dana, jel koliko traje ovo, obradili preko 24.000 prijava i odjava u registru poreznih obveznika, odnosno u jedinstvenom sistemu. I nažalost imamo situaciju da je od 24.507 obrađenih prijava, negdje oko 4.580 su bile prijave novih zaposlenika i odjava 19.000 zaposlenika, što u nekom prebijenom stanju znači da se do današnjeg dana, odnosno do jučerašnjeg dana, broj zaposlenih u federaciji smanjio za 15.331 zaposlenika. A kako pomoći gospodarstvenicima nakon pandemije koronavirusa, bila je tema današnjeg sastanka načelnika i gradonačelnika Županije Zapadno-Hercegovačke. Usuglašeno je nekoliko mjera, a više detalja zna kolega Tihomir Šutalo. Današnjim sastankom čelnici lokalnih jedinica u Zapadno-Hercegovačkoj županiji usvojili su niz mjera za pomoć poduzetnicima i obrtnicima. Cilj je bio iskoordinirati mjere kako bi one bile iste u svim jedinicama lokalne samouprave u ovoj županiji. U prvoj fazi usuglašeno je 6 mjera. Prva mjera je oslobađanje od plaćanja poreza na tvrtku za 2020. godinu ovih pravnih i fizičkih osoba kojima je obustavljeno poslovanje. Druga mjera je oslobađanje od plaćanja komunalne naknade na poslovne prostore u idućih 6 mjeseci, počeo od 1. travnja. Također se mjera odnosi na one kojima je obustavljeno poslovanje. Oslobađanje obveze plaćanja svih zakupnina prema gradovima i općinama za vrijeme trajanja prirodne nepogode je treća mjera. Četvrta mjera je omogućavanje plaćanja svih obveza prema gradovima i općinama nastalim do 1.1.2020. godine, dakle ranije obvezama, u mjesečnim obrocima bez kamata, a opet mogućnost plaćanja do kraja 2020. godine. I peta mjera je obustava svih ovršnih postupaka, postupaka prisilne naplate za vrijeme trajanja prirodne nepogode, bilo da su pokrenuti od strane gradova i općina ili od njihovih javnih poduzeća ili javnih ustanova. Očekuje se kako će sve mjere sada naći na izglasavanju kod općinskih, odnosno gradskih vijeća, a njima se želi pomoći onim subjektima koji su zbog novonastale situacije ostvarili gubitke. Druga faza pomoći uslijedila bi od 1. svibnja. Mjera izravne pomoći zaposlenicima u očuvanju radnih mjesta, a ona se odnosi na osiguranje minimalne plaće u iznosu od 300 maraka za poduzetnike, obrtnike i zaposlenike kojima je obustavljen rad temeljem odluka Stožera civilne zaštite. Ova mjera će se primjenjivati za vrijeme trajanja obustavljenog poslovanja, a najdulje 2 mjeseca. Preslagivanja proračuna već su započela, te svaka općina i grad u ovoj županiji izradit će vlastite mjere kako novac usmjeriti prema gospodarstvu. Tu će najvjerojatnije biti uskraćena sredstva, evo sad u ovome prvom nekom naletu, i sredstva za kulturu, i bit će reducirana sredstva i za neke udruge koje smo planirali i koje su dosadašnjih godina redovno financirani, vjerojatno će ići u manjem omjeru. Evo, vidjet ćemo i sredstva što se tiče i športa, kako će se tu odvijati situacija. Mi smo radili neke preliminarne analize sada tvrtki i gospodarskih društava i fizičkih osoba koje su pogođene ovim mjerama u proglašenju nesreće. Tako da smo došli do nekim preliminarnim analizama, do brojke da je trenutno u Podsušju pogođeno oko 32 gospodarska društva, od registrirane fizičke osobe 139, sve ukupno nekih 450-460 djelatnika sad u ovoj fazi. Težina ove situacije nekako lakše podnesemo, da je rasporedimo teret na svakog čimbenika u društvu, jer da nije situacija uopće za podcijeniti i mi ćemo uraditi i na ovaj način probati je ublažiti.
primjera radi za općinu Grude, mogu kazati da ćemo mi najvjerojatnije postaviti za mjerom reduciranja ili potpunog smanjenja javnih radova u smislu održavanja lokalnih cesta i prometnica. Načelnik su složnim sve mjere koje oni mogu kao jedinica lokalne samouprave čine kako bi posljedice koronavirusa bile što blaže. Skup mjera trebao bi iznositi skoro 2 milijuna maraka, a za očekivati je kako će više razine vlasti imati sluha kada je u pitanju pomoć jedinicama lokalne samouprave. Ostajemo još malo u županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Poljoprivrednici iz Ljubuškog proteklog su vikenda pretrpjeli ogromnu štetu koju je donio mraz, uništivši mnogobrojne poljoprivredne kulture u tom kraju. Gradonačelnik Barbarić za naš je program govorio o štetama koje se još uvijek zbrajaju, a prokomentirao je i potez vlade federacije o povlačenju odluke pomoći lokalnim jedinicama. Zastradali su dakle, nasadi mladog krumpira po našoj prvoj procjeni preko 80%, stradali nasadi dijela voća, nektarina, kajsija i isto tako jedan dio je bio posađen lubenice, odnosno bostana. Subotu, nakon četvrtka i petka, dakle, kad su bile niske temperatura, obiđen je teren. Jučer je stožer predložio proglašenje elementarne nepogode. Danas sam potpisao odluku o proglašenju elementarne nepogode za te kulture. Slijedi snimak stanja na terenu i procjena šteta. Odradit ćemo sve sukladno zakonu, poslati višim razinama kako to zakon propisuje. Pored ovoga, svakako ćemo i kandidirati na sredstva Federalnog ministarstva poljoprivrede za maksimalni iznos, dakle od 100.000, gdje ćemo mi osigurati dodatnih 100.000 kao pomoć u proizvodnji. Dakle, ja cijenim da će najmanje oko 250.000 maraka biti usmjereno za saniranje posljedica ove elementarne nepogode. Evo prije par dana donešena bila odluka vlade federacije o pomoći lokalnim zajednicama, ali pod pritiskom javnosti. Jedna dio medija je ta odluka poučena. Vidimo, mnoge lokalne jedinice su oglasile po tom pitanju. Kako vi to komentirate? Pa gledajte, ja od 2005. kad je donešen sadašnji zakon o raspodjeli javnih prihoda, pregovaram na način raspodjele gdje svega 8,4% pripada lokalnim zajednicama u federaciji. Isto tako prigovaram na koeficijente koji su utvrđeni, tako da jedan stanovnik, recimo Sarajeva, po glavi stanovnika dva puta više dobiva sredstava nego u našoj županiji, nego u Ljubuškom. Kad spominjemo i raspodjelu tih sredstava, dakle, valja napomenuti da je i prethodnih godina vlada federacije donosila slične ili iste odluke, pa se nije dizala tolika buka. Ova odluka je, valja istaći, donošena nadglasavanjem hrvatskih ministara u istoj toj vladi federacije, a moram se referirati na vrijeme platformaške vlade, recimo kad na hrvatske prostore vrlo malo je dolazilo odluka na te vlade, a u Ljubuški ravno nul. Tako da ovo je prije svega odluka bošnjačkih ministara, sredstva preusmjerena za nabavku medicinske opreme. Evo moje pitanje isto tako, dakle, hoće li se iz nekih drugih projekata, iz nekih drugih transfera u proračunu vlade federacije sredstva preusmjeravati i zašto samo ova prema lokalnoj zajednici? I zašto se sada spominje kriterij broja stanovnika? Evo, kako će ova pandemija se ukupno utjecati na planirani proračun grada Ljubuškog? Gledajte, planirani proračun Ljubuškog za 2020. godinu jeste 13 milijuna maraka. Gotovo je milijun maraka, dakle, sredstva socijale radi stavljanja centra socijalne skrbi na riznicu, dakle, realno 12 milijuna. Sada pogledamo strukturu tog proračuna. Imamo dvije bitne stavke. Jedna je, dakle, sredstva od indirektnih poreza i on je negdje oko četvrtine ukupnih prihoda i vrlo neizvjesno kako će se to odraziti. Dakle, obzirom da nam je četvrtina proračuna sredstva od indirektnog oporezivanja, vjerujem da to neće značajnije, koliko god bude umanjenje, neće značajnije utjecati. Ono što je nama neizvjesnost, to su grantovi viših razina. Evo, pomenuta je sredstva vlade federacije, mi smo i planirali u proračunu. Dakle, u Ljubuškom je tih sredstava planirano u proračunu negdje oko 3 milijuna maraka. Dakle, sredstva, namjenska sredstva i ono što vlada županije predlaže, vlada federacije i ono što dobivamo na različite natječaje različitih ustanova, institucija ili vlade federacije, sredstva međunarodnih organizacija, sredstva vlade Republike Hrvatske. Sve skupa planirano iznos od 3 milijuna maraka. Vrlo neizvjesno šta ćemo to uspjeti realizirati i koliko
koliko ćemo uspjeti uopće iz ovog grant sredstava uspjeti uprihodovati. Isto tako, dakle, kad pričamo o rebalansima proračuna, evo kolege su spominjale, dakle, nama još jedna velika nepoznanica, možemo održavati sjednice vijeća, sjednice gradskog vijeća. Dakle, stožer na federalnoj razini donio odluku o zasjedanju parlamenta na federalnoj razini. Evo, očekujem i stožer iz naše županije da se očituje možemo li održavati sjednice vijeća i pod kakvim uvjetima. Zamjenik predsjedatelja vijeća ministara BiH Vjekoslav Bevanda uputio je pismo u kojem upozorava na kršenje propisa vijeća ministara u vezi s organizacijom leta koji je iz Sarajeva povezao putnike u Švedsku, a potom iz Štokholma vratio BiH državljane. U dopisu koji je adresiran na predsjedatelja vijeća ministara Zorana Tegeltiju, ministricu vanjskih poslova Biseru Turković i ministra sigurnosti Fahrudina Radončića, stoji kako je postupanje mjerodavnih ministarstava u organizaciji navedenog leta izišlo iz okvira legalnog, jer nisu ispoštovane procedure sukladno domaćim propisima. Ovom prigodom podsjećam da je Vijeće ministara donijelo odluku o privremenom zatvaranju međunarodnih graničnih prijelaza u zračnom prometu za promet putnika u BiH, te odluku o izmjenama i dopunama iste. Sukladno odredbi članka 2 stavka 2 navedene odluke, zabranjeno je slijetanje i polijetanje iz zračnih luka u Bosni i Hercegovini i zrakoplova koji vrše prijevoz putnika u međunarodnom zračnom prometu, i to radi zaštite unošenja i širenja zaraznih bolesti na prostor Bosne i Hercegovine. Stavkom 3 istog članka propisano je na koje letove se ova zabrana ne primjenjuje, dok je stavkom 4 propisano da Vijeće ministara u ovisnosti od epidemiološke situacije može propisati i dodatna izuzeća posebnom odlukom, navodi se u dopisu. Podsjetimo, riječ je o organizaciji leta na relaciji Sarajevo-Štokholm-Sarajevo, za koji Vijeće ministara nije donijelo posebnu odluku kojom odobrava taj let, iako je to bilo obvezno učiniti. Iako je u Bosni i Hercegovini proglašeno stanje prirodne nesreće i cijela država se susreće s velikim izazovima u kojima je ključno sačuvati živote i zdravlje naših građana, cijenim kako nema opravdanja za nepoštovanje propisa koje je Vijeće ministara donijelo. Organiziranje žurnih sjednica u ovakvim slučajevima ne bi bilo iznimno ukoliko uzmemo u obzir okolnosti u kojima se nalazimo, zaključio je Bevanda. Ovu temu prokomentirao je i ministar sigurnosti Fahrudin Radončić, ponudivši dva rješenja. Vezano za kontroverze koje su se danas pojavile, hoće li biti humanitarnih letova, odnosno repatrijacije naših građana, imamo u vijeću ministara jednu vrstu pravne nedoumice, da ne kažem neku težu riječ, da dopredsjedavajući gospodin Bevanda i ministri iz reda hrvatskog naroda smatraju da odluka koju smo mi donijeli se ne odnosi na tu vrstu letova i da svaki let koji znači potencijalnu opasnost od unosa virusa u Bosnu i Hercegovinu mora da odobri vijeće ministara, a ne ministar sigurnosti na zahtjev ministarstva vanjskih poslova. Ima dva modusa da prevaziđemo tu situaciju. Jedno je da vijeće ministara u svojoj odluci koju je donijelo prije na početku marta dopuni jednu rečenicu da humanitarni letovi podrazumijevaju i repatriaciju, odnosno povratak naših građana u Bosni i Hercegovini, a druga je da se za svaki let ponaosob organizira telefonska sjednica vijeća ministara. Na današnji dan prije 28 godina dva zrakoplova Jugoslavenske narodne armije raketirala su središte Širokog Brijega, usmrtivši 6 stanovnika naselja Njivice. Dan poslije osnovano je Hrvatsko vijeće obrane kao oružana snaga i najveće izvršno i upravno tijelo Hrvatske zajednice Herceg Bosne. U ranim jutarnjim satima 7. travnja 1992. godine dva zrakoplova Jugoslovenske vojske koja su uzletjela iz Podgorice, naletjela su Široki Brijeg i raketama zrak-zemlja i kazetnim bombama zasuli su civilne ciljeve u užem dijelu Širokoga Brijega. U tim napadima pred svojim obiteljskim domovima u naselju Njivice živote je izgubilo 6 Širokobriježana. Božo Soldo, Jozo Hrkać, Rajko Hrkać, Mladen Hrkać, Josip Hrkać i Veselko Topić. Hrvatska zajednica Herceg Bosna na čelu s Matom Bobanom je 8. travnja iste godine utemeljila Hrvatsko vijeće obrane kao oružanu snagu i najveće izvršno i upravno tijelo Hrvatske zajednice Herceg Bosne.
Tim povodom na trgu Širokobrijeških žrtava predstavnici udruga proisteklih iz Domovinskog rata, predstavnici županijske i gradske vlasti predvođeni predsjednikom vlade Zdenkom Ćosićem, predsjednikom gradskog vijeća Vinkom Topićem i gradonačelnikom Mirom Kraljevićem zapalili su svijeće, položili vijenac i izrekli molitvu za poginule Širokobriježane prilikom raketiranja grada kao i za sve umrle i poginule hrvatske domoljube. Čestitku povodom 28. obljetnice osnutka HVO-a uputilo je Glavno vijeće Hrvatskog narodnog sabora. Zbog pandemije koronavirusa otkazana je središnja proslava koja se sutra trebala održati u Rujanima kod Livna. Umjesto toga organizirat će polaganje vijenaca i paljenje svijeća u svim općinama gdje je osnovan i djelovao HVO kao jamac opstojnosti i slobode hrvatskog naroda, dok će se sutra u Mostarskoj katedrali služiti sveta misa za sve poginule, nestale i umrle pripadnike Hrvatskog vijeća obrane, koju ćete moći uživo pratiti u našem programu. Brojni poslušani danas su pokazali svoju humanost. Kako bi u ovome kriznom vremenu pomogli transfuzijskom odjelu Mostarske bolnice, njih preko 70 odazvalo se akciji dobrovoljnog darivanja krvi. Prije nekih desetak dana sam došao do ideje i stupio sam u kontakt sa pročelnicom za transfuziologiju Sveučilišne kliničke bolnice Mostar, dr. Jadranko Knežević. Dao sam ideju da organiziramo terensku akciju. Kad smo baš dobili upute preko Županijskog crvenog križa o načinu organiziranja terenskih akcija u ovim uvjetima. Ideja je naravno prihvaćena. U ovih 10 dana su sve rađene pripreme u suradnji sa Stožerom civilne zaštite općine Posušje, sa koordinacijom udruga proisteklih iz Domovinskog rata HVO Herceg Bosne i Posušje. I evo, imamo rezultat da je danas Posušje, mogu slobodno reći, pokazalo i dobilo desetku iz humanosti. Preko 70 naših sugrađana se odazvalo na ovu akciju i tu su još u redovima. Čekaju, daruju krv i danas iz Posušja za Mostar idu značajne količine krvi. Ovo mi je prvi put. Je li bilo straha? Nije. Zašto se odlučili da darujete krv? A eto, htio bi pomoć nekom, ako mogu. Šesti put. I kakav je osjećaj? Dobar. Uvijek je dobro pomoći. Pogotovo u ovakvim situacijama kada je vezano za koronavirus. Je li bilo straha prije dolaska ovdje? Ne, nije. Gledali ste dnevnik televizije Herceg Bosne. Ostanite uz naš program. Odmah nakon dnevnika slijedi novo izdanje emisije Iz prve ruke COVID-19, koja će biti posvećena temi spašavanja radnih mjesta i pomoći gospodarstvu u vrijeme pandemije. Ugodan ostatak večeri uz televiziju Herceg Bosne.